Danas najavljujemo utakmicu prvog pretkola Lige prvaka Dinamo Valur i predstavljamo nove dresove. S nama su danas glavni trener prve momčadi, gospodin Damir Krznar, i igrači prve momčadi Kristijan Jakić i Marko Tolić, koje pozivam da nam se pridruže. Prvo, dakle, pred nama početak ovog puta prvo europske sezone, znači kvalifikacijska runda broj 1, Liga prvaka, protiv Islanđana, Valur. Izuzetno je bitno da u ovoj utakmici pristupimo vrlo ozbiljno. Naravno da je uloga favorita na našoj strani i nju nikako ne odbacujemo, ali apeliramo na ozbiljnost cijele situacije i igračima i cijelom klubu iz jednostavnog razloga što još uvijek nismo u pravoj natjecateljskoj formi, što je ovo vrlo, vrlo zaista rani termin, ali sigurno da vjerujemo da ovu prepreku možemo bezbolno proći. Hvala, može pitanja? Evo, kako su prošle pripreme, koliko ste vi kao trener zadovoljni, kako vam se čini jasno, kao što ste rekli da nije to još sad, to ne bi trebalo biti, hvala Bogu. Pa tijek priprema je bio vrlo dobar. Vrlo dobar, jako dobar. Neke automatizme koje smo tražili smo akceptirali. Ima još nekakve stvari koje šepaju i koje ćemo i dalje drilati i pokušavati usavršiti. Naravno, nismo homogeni i to je isto tako još jedan problem. Još uvijek nam nedostaju naši reprezentativci i sigurno da neke stvari neće ni istog trena kada oni dođu kliknuti, ali vjerujemo da imamo za sada fantastičan kadar i velim, reprezentativci su samo oni koji će još dodati taj šlag na tortu u našoj izvedbi. Upravo to je situacija prilično zahtjevna za vas, jer znam sve što ste i vi i vaši predsjednici ostvarili s Dinamo i u prvenstvu, ali hvala Bogu i u Europi. Sada kreće nova sezona u kojoj dolazi dosta novih igrača, vraćaju se njih dosta s posudbe, a još vam nedostaju nositelji iz reprezentacije. Kako ste sve to odlučili? Pa vidjeli ste nekako tijek, svi koji ste pažljivo promatrali, znači nekakav prošireni široki kadar u početku. Naravno, ritmom kako će se reprezentativci vraćati, taj će se kadar smanjivati. Isto tako jedna specifičnost u selekciji igrača za ovu prvu utakmicu. Vidio sam kroz nekakve natpise, nekakva čuđenja oko izostanaka, stvar je samo jednostavno tehničke prirode. Da vas sad ne smaram s tim, ali reći ću recimo da u prvoj utakmici ne participiraju naša prva dva, nominalno prva dva špici igrača, Bruno Petković i Mario Gavranović, a potrebi su nam vjerojatno, ili nadam se da neće biti potrebni, ali naravno da zbog ozbiljnosti ih moramo stavljati za uzvratnu utakmicu. Tako da automatski imamo 4 prijavljena špica u rosteru za te dvije utakmice i naravno da onda si negdje i kratak i moraš donijeti neke teže odluke, pa neke igrače s kojima vrlo ozbiljno računamo ne stavljati u ovu utakmicu. Ovo su bile vaše predstavljene samostalne. Imali opće razlike od onog što ste radili kao moćnik i sada kao? Ma ne, uvijek smo slagali to zajednički, praktički cijeli ovaj stožer, tako da sve je teklo, ajmo reći, kao i do sada, bez ikakvih nekakvih prepreka ili nepoznanica. Ima li ponovno za igrače? Službeno ne. Papirnato ne, bolje tako reći. Planirate li još možda kako dođenje igrača, na kojoj poziciji, ili je to otprilike? Ma ne, kadar je zaključan u ovom trenutku. Često sam to spominjao, eventualni dolasci tek nakon eventualnih odlazaka. Može biti još neki osoba možda za ove igrače koji su... Da, u intenzivnim smo dogovorima oko 2-3 posudbe i ne bih volio istrčavati, jer pitanje je da li će se realizirati sa konkretno tim klubovima, tako da o svemu tome kad bude formalno i pravno riješeno. Očekujete li jače Dinamo na prošlu sezonu s obzirom na reprezentativna iskustva i uspjehe i sve? Očekujemo, nadamo se, ali naravno da to treba potvrditi na terenu. Evo, u sredu treba biti navijači, vidjet ćemo jasno u kolikom broju je ovisi o svim tim procedurama, ali vidjet ćemo i dečki, ali pitamo je vas sigurno.
Veselimo se, naravno, veselimo se navijačima. Sigurno da će u tom dijelu biti organizacijski nekakvih porođajnih muka, tako da ih molimo za razumijevanje, možda će se čekati malo duže, ali opet kažem, nadam se da će vrijediti čekati. Koliko je Valur ozbiljna momčad, recimo, u ovoj fazi sezone, kada ste, dolazite s Splitom, puno igrača se miješa? Svaki protivnik je protivnik za respekt. Svaki prvak države pogotovo. Valur je jedna momčad koja igra vrlo napadački nogomet, koja je dominantna u svojoj ligi, koja ima u sebi taj nekakav gard pobjednika i jednostavno uvijek igraju na pobjedu. Igraju vrlo atraktivno, igraju vrlo šablonizirano, što me iznenadilo. Zaista su uređena momčad. Znači, nekakva otvaranje igra sa podizanjem visoko oba beka, sa vrlo dobrim rotacijama u vezi, sa špicom koja je u prilazu nešto slično našem Petkoviću, sa dobrim odlaganjem, dva krila koja su usko, tako da vidjela se kontura jedne vrlo ozbiljne momčadi, naravno vrlo ozbiljne momčadi u renomeu Islandske lige. Komparacija Islandske lige i Hrvatske lige, to mi je u ovom trenutku jako teško, naravno da smo mi bolji, koliko smo bolji, koliko je naša liga bolja od njihove, to ćemo vidjeti tek na terenu. Tako je, oni su praktički u sredini prvenstva, sada su i uhvatili jedan vrlo dobar pobjednički niz, mislim da ima, ne znam, 6-7 pobjeda uz jednu neriješenu, tako da u jednom su zanosu, ali naravno da očekujemo da smo mi ti koji ćemo dominirati, da smo mi ti koji ćemo biti u ulozi nekakvog kluba, nekakve momčadi koja će zaista dominirati, koja će stvarati šanse i nadam se realizirati te stvorene šanse. Pa da, uvijek je cilj jedna od grupa europskog natjecanja. Naravno da bi to bilo uvijek dobro da je Liga prvaka, ali nećemo očajavati ako to bude Liga UEFA. Ozljede, kakva situacija? Mubanđe u povratku, nećemo sračunati sa njim u ovoj prvoj utakmici, isto tako i Moharami. Njegova priroda ozljeda je takva da ćemo ga možda morati čekati i mjesec dana. Svi drugi zdravi. Gojak konkurira ozbiljno za najviše izazove, sigurno je igrač koji je u Dinamu pružio fenomenalnih partija, naravno da će u startu morat se potrošiti određeno vrijeme dok prihvati zahtjeve ove nove momčadi, isto tako iskreno ću reći da momčad koja je završila prošlo prvenstvo ima nekakav mali kredit, ali moraju ga čvrsto držati, odnosno nadam se da ga neće ispustiti taj mali jezičac na vage koji je u ovom trenutku za njih, konkretno mislim na udar na 3-4 vezna igrača s kojima smo završili sezonu. Tako da je održati ovaj konkurentnost i motivaciju ekipi da zapravo svi počinju uvijek narečeno od mora? Pa mi vjerujemo i nadamo se da ćemo imati puno utakmica, znači vjerujemo da ćemo ostvariti taj svoj cilj što se tiče Europe i ući u jednu grupu, da li UEFA, da li Champions Lige. U tom trenutku zaista će biti dovoljno utakmica da svaki od njih dobije zavidnu minutažu i da se svaki od njih nametne i za one najveće izazove. Ne znam, nije moja domena, ali u ruke Mandžušića Vuka svaka puška ubojita. Nećemo se žaliti. Dobro, možemo samo malo kratko i o Fajnjelu, naravno da smo tu zbog Dinama i zbog kvalifikacije za Ligu prvaka, ali kako sezonu u Fajnjelu očekujete s obzirom da je prošla bila izrazito kvalitetna zbulja, nekako se čini da bi ova mogla biti još i bolje? Pa najave i ove sezone su vrlo zanimljive i sve ono što pokazuju kroz pripreme i Hajduk i Osijek i Rijeka daje nam pravo za vjerovat da ćemo imati još jednu vrlo napetu i kvalitetnu sezonu što se tiče Hrvatske nogometne lige, a mi to uvijek spominjemo, jaka Hrvatska nogometna liga iznjedruje onda i jake klubove koji mogu nešto dati i pokazati u Europi. Evo prvo, ajmo o dresu, kako se čini od dresa na ovom poziciji? Pa nadam se da će biti uspješniji nego prošlogodišnji, jedan i drugi, a treći kad dođe vidit ćemo, tako da. Sviđaju nam se dosta svima, nadam se da će biti dobro. Koliko to igračima uopće biti igrao tek za male godine? Pa, mene osobno ne, ali mislim da je ostalim igrač. Ali to li da? Pa, možda.
Dobro, kakva je atmosfera, ono što se obično pitam, uopće je puno igrača, tamo 11 pozicija na terenu, konkurencija je velika, hvala Bogu, neka je. Kako se ti osobno nosiš tim i kako su to očekivanja za tebe osobe i kolektivu za Momčad Osobu? Pa što se tiče atmosfere, ona je ostala od prošle godine jako dobra, ali za atmosferu su potrebne pobjede, tako da nadam se da ćemo već u srijedu početi sa dobrim rezultatima, da ta atmosfera još bude bolja. Što se tiče kadra, osobno mislim da je bolje što nas je više, jer konkurencija u veznom redu je jako velika i to te samo tjera na dodatan rad i pokazuje zapravo da li zaslužuješ prvi 11 ili trebaš još raditi. S obzirom na širinu kadra, ali trener je rekao, nadamo se svi, veliko prava utakmica, tu će biti dosta pretpostavljena rotacija, ali mi igrači morate biti spremni na to, evo? Pa sigurno. Mi igrači ne odlučujemo ko će igrati, to je na treneru i trenerova odluka se mora poštovati. Tako da vidit ćemo kroz sezonu ko će igrati više, ko će manje, ali tu je da se sluša trener. Kako vam se čini Valo? Pa osobno ne znam kakva je točna ekipa, vi par utakmica što smo uspjeli pogledati, što smo dobili link. Osobno mi se čine dosta čvrsta ekipa, da vole isto igrati, da vole loptu dosta u svom posjedu imati. Ali mislim da će se u ovoj utakmici samo nas pitati, pokušati, ako Bog da što prije zabijemo gol i držati loptu što više u svojim rukama, u nogama, 1-2 i mislim da neće biti nikakvih problema. Ili ovo što se točno pitamo, dovoljno da navijači vide jednu dobru utakmicu? Pa nije to na meni da ja odlučujem, ja se nadam da će i bez obzira što su takve mjere, da će doći nešto navijača, jer ovo je više postalo dosadno, kako se kaže. Nema toga ni žara, ni kad se zabije gol, ni jednostavno ko da nemaš volje igrati, izgleda tako. Tako da se nadam da će biti navijača. Evo to, posebno sam očekivao jako puno prošle sezone od tebe. To se pokazalo, ali tek u završnici, pa evo kako ti osobno očekuješ ovu sezonu i kakva je situacija i što možeš dobiti? Pa evo, kao i svake sezone, s veseljem očekujemo prvu novu utakmicu, nove zahtjeve, nove zadatke koje su pred nama. Kako i cijela ekipa, tako i ja. Na meni je da nastavim sa dobrim radom, sa dobrim igrama kada mi je za to pružena prilika, da opravdavam povjerenje navijača, kluba i na kraju trenera i cijelog stručnog stožera i to je ono što mogu dati u ovom trenutku i pokušavat ću i dalje nastaviti u tom ritmu. A osjećaš da je se malo to tvoje, ono što kažemo, dionice podigle Ma naravno, mislim da je sada, kada vratim film od godinu dana unazad, puno drugčija situacija. Ja se osjećam puno bolje i mislim da je prošao taj neki proces prilagodbe, ako možemo reći. Upoznao si ekipu, klub, sve što stože traži od tebe do kraja i sada, kažem, ostaje da nastavimo u tom tonu, da nastavimo prihvaćati zadatke koje su pred nas stavljeni i naravno prihvatiti svaku minutu koja je pred nama. Evo, pričali smo na navijačima. Sad vi ne možete tu nikakve karte sređivati, ali ono, sjećaš li bilo navijača, koliko bih moglo biti s obzirom na sve ovo što je procedura? Pa da, kao što su napomenuli i trener i Jakić, situacija je malo kompliciranija, ali evo ja ih također pozdravljam i pozdravljam na strpljenje i razumijevanje. Kako je njima, tako i nama i mi bi rado htjeli da naše obitelji i prijatelji mogu doći u što većem broju, ali moramo ostati odgovorni i prihvatiti situaciju onako kakva je i mi ćemo biti najsretniji ako osjetimo opet taj impuls tribine. 100, 200, 1000 ljudi nije bitno, ali samo da se osjeti taj žar, taj 12. igrač, jer evo ova situacija nam je pokazala koliko zapravo su navijači bitni za samodržavanje utakmica, natjecanja i koliko ti to daje jedan dodatni impuls, dodatnu snagu, pogotovo u trenucima kad je najteže i onim najljepšim trenucima koji su se ostvarivali prošle godine. Ako se sjetimo Tottenhema i takvih velikih utakmica, strah nas je i zamisliti šta bi to bilo da je bio pun stadion. Mislim da su zaželjeli ovih evropskih izazova na tjeskovskih utakmica? Zaželjeli smo se svih izazova. Mislim da koliko god kažu da je rano počelo, mislim da igračima nikad nije dovoljno rano da se uvijek veseliš utakmicama. Odradili smo pripreme na jednom jako visokom nivou i evo sada idemo stepenicu po stepenicu. Prva utakmica Islanđani. To je utakmica gdje Dinamo mora pokazati karakter, mora pokazati da je pravi, jer kada je Dinamo pravi, onda se protivnika puno manje pita. Nakon ove prošle sezone, imate li osjećaj da ste došli na jednu višu razinu, to jest
ona momčad koja je sad suvereno kroz stari tim Europskim morem, ajmo reći? Pa mislim da da, mislim da ako vratimo film unazad 7-8 godina i sjećamo se koliko je Dinamo slavio samo pogotke ili eventualno jedan bod, dva, tri u europskim natjecanjima, kada sada prošle sezone budemo razočarani, kada ne uđemo u top 4, onda je to jasna slika do kud je Dinamo došao, na jednu zavidnu stepenicu, kako se klub razvija u pravom smjeru. I drago mi je da apetiti rastu, da su ciljevi sve veći, da se momčad pojačava svake sezone, da se kadar zaoštruje i na nama igračima je, kao što je Kristijan rekao, kada vidiš da ti puše na poziciji 2-3 vrhunska igrača na tvom mjestu, znaš da moraš u svakom trenutku pružiti svoj maksimum. Svjesni smo da će biti puno utakmica, puno rotacija, kako i prošle godine, tako je, nadamo se i ove, što dulje moguće. I ništa, pred nama je da nastavimo pokazivati svima što je Dinamo, ne samo u Hrvatskoj, nego u Europi. Pa evo, zanimljiva ova nova boja, žuta, plavi, više manje sličan, uz neke promjene. Ali evo, Kristijan je rekao, njemu to nije ni bitno, bitno da su čepovi naoštreni, tako da dres manje bitno. Evo. Nisi bio frustriran prve sezone što nisi baš igrao? Pa iskreno mogu reći da nisam bio frustriran, bilo je malo teško izdržavati neke situacije, mislim ne samo meni, nego i svakom igraču, ali smatram da je to dio karijere koji mora proći svaki igrač, to je neku strpljivost i zapravo trenirati sam sebe i kontrolirati se i biti svjestan da si u ekipoj kako jesi, da je ogroman klub, da su ogromni ulozi, ogromne utakmice u igri i naravno ono što sam ja pokušao najviše raditi, to je fokusirati se na stvari koje ja mogu promijeniti, na trening na kojem uvijek moram biti 100%, prihvaćati situaciju kakva je, zahtjeve koji su preda mnom i ispunjavati ono što trebam na terenu kad mi se ukaže prilika i mislim da sam za sad to dobro radio. Cilj mi je tako nastaviti, pa eto šta, dragi Bog da. Da, okreni si za sebe, pogledaj ovaj model, kako je bilo fotografirati? Poslije Kikija teško, ako je imao banđa. Oni svoj. Ali, ma dobro, to je tu negdje, da.